Dragi svatovi, ja vas sve selam i pozdravljam. Želim vam u ime domaćina Hazima i supruge da se zahvalim što ste došli na njihovo danas veselje. A domaćinima, a Hazimu i Samiri sretno veselje, kao i mladencima. A vi, dragi naši, uživajte i danas ovdje sa nama i u toplicama, ako Bog da, inšala. Za koga ne otpjevamo ovdje, koji ide tamo u toplice, tamo ćemo pjevati i nastaviti. Ne skirajte se. Evo idu pjesmo od majke Samire i oca Hazima. Koji žele čerci, Samri, sretno sklapanje braka sa Adanom. Za sina Muhameda, za familiju, prijatelje, komšije i sve svate. Stop!